Mnogobrojni Zagrepčani željni kozmopolitskog duha posjetili su božićni sajam koji su organizirale članice Međunarodnog kluba žena u suradnji s brojnim veleposlanstvima i nacionalnim manjinama. Velik broj izlagača ove godine, njih čak 42, donijeli su dašak svoje tradicije i kulture među posjetitelje, a sredstva prikupljena od prodaje donirat će se za odjel neonatologije KBC-a Sveti Duh. Međunarodni klub žena postoji već 20 godina i svake godine organizira božićni sajam i uvijek i humanitarnog karaktera. To je u biti najveća humanitarna akcija koju organizira ovaj Međunarodni klub žena. Za dobar provod na štandu naših susjeda Bosanaca pobrinuo se popularni komičar Enes Bešlagić. Ovoga puta ulozi ambasadora svoje zemlje koji promiče ispijanje bosanske kave po svijetu, za koju i Brazilci kažu da je odlična. Ovo je najveća džezva na svijetu i tako je ušla u Guinnessovu knjigu rekorda džezva koja ima nekih 660 litara. Ona putuje po svijetu, tako smo išli u zemlju kafe Brazil kad je bilo svjetsko prvenstvo, tako da je bila dole. Timo i njima se to dopada. Uz kavu nudili su se tradicionalni bosanski specijaliteti, lokumi, hurmašice, bureci, baklave, ali njemu uz nabrajanje od ruke ide i spremanje delicija. Meni je teško nabrojati, ali ja ću vama zapakovati, takav je običaj kod nas u Bosni. Ja vama zapakujem i vi to ponesete kući i probate. To je najbolje. Recept uganjati, vjerujem, ne bi ni ja znao. Ipak samo za vas otkrio je kako rado ispeče pravu bosansku domaću kavu, a posebna tajna je, kako kaže, u dugom meračenju. Poanta je da se dobro zezaš, da to piješ polako, da nema žrbe. Ne znamo jesu li se Bosanci i Turci dogovorili čija je baklava bolja, ali smo sigurni da je popularnost turskih serija koje prikazuje Nova TV doprinijela i popularnosti turskih specijaliteta zbog kojih se stvorila gužva oko njihovog štanda. Danas imamo originalni turska baklava. 70 kora ima i originalno turska pistacija dolazi u Antep. Potpuno drugačiju kuhinju, nama neobičnu i neistraženu, imaju Gruzijci, koji često čak u 70% jela koriste orah. Ovo je salata, ovo je blitva sa orasima i načinima, ovo je sa ciklom i orasima. Uz to što koriste mnogo različitih začina koji se u Hrvatskoj ne mogu kupiti, a nastaju iz cvijeća i trave, još je neobičnih specijaliteta kao što su, na primjer, orasi u soku od grožđa. Orah zaveži za konac i poslije stavi u sok od grožđe i suši se na traku. Nakon vatrometa okusa dobro dođe i malo japanskog minimalizma. Zahvalan onako kako to samo Japanci znaju, bio je njihov veleposlanik. Drago mi je da japanski stand je popularen, jako popularen. 600 komada mi smo prodali sushi. O njihovom zanimljivom stilu i načinu života uvijek se može nešto novo doznati, pa tako i da tradicionalno ispijanje i pripremanje zelenog čaja traje čak 30 minuta. To je od listića čaja napravljeno prah od zelenog čaja i to se miješa sa džambusova četkica i to se napravi jako sitnih pjena. Kad se pije da je okus jako mekano. A sigurno niste znali da prije i poslije ispijanja trebate okrenuti šalicu dva puta kako bi iskazali zahvalnost domaćinu, kao što smo učinili i mi.